Dobar dan, ja sam Marijan i unuk sam Fikreta Abdića koji je, kao što većina vas zna koji ovo gledate, prije 48 sati, nešto više od 48 sati, uhapšen radi iskorištavanja položaja. To u prijevodu znači uhapšenje, iako su oni to zakomplicirali jer nemaju konkretne dokaze, u prijevodu to znači uhapšenje jer je krao novce. Jer je političar koji je krao novce. Pa evo, kao što inače riješi po zakonu, nakon 48 sati, nakon što krene optužnica, oni zapečate imovinu, pa sam ja tako došao sad snimiti tu imovinu koju će oni zapečati, pošto kao svaki kriminalac, Fikret Abdić ima jako puno imovine, jako je bogat, pa smo evo sada se nalazimo u zagradu, mjestu koje se prije rata zvalo Dedinje, je bio poznat ne po kućama koje su bile raskošne, već po okolišu. Predivnom okolišu i cvijeću i vrtovima. Između ostalog, na ovom prostoru je živio Fikret Abdić i dobar dio njegove porodice. Evo sad vidite tu iza mene ovu kuću. U toj kući prije rata živio je Fikretov brat, ne znam. Mislim da čak ni migranti. Mada nije, možemo ići provjeriti, ali mislim da nema ni migranata u ovoj kući. A najžalostniji je dio što je ova kuća i kao već i ostatak kuća na koje ćemo danas naletati, a bit će i dosta, je uništena ne za vrijeme rata, nego poslije, nakon rata. Uništena, zapaljena, ne znam zašto. Ali mislim da možete sami zagušiti. Idemo dalje. Sad ću vam pokazati, imamo još jednu kuću na ovom prostoru koji je jednostavno, da početak je dobro, pošto je evo jedna kuća, zločinac, kriminalac, interesantno. Evo vidite tu, sad pošto je to bilo prije dosta godina, ali malo bliže, dole bi se mogla vidjeti još jedna kuća. To je bila kuća od babinog oca i majke, od mog pradjeda, od moje prabake. Također je tu bila kuća, nažalost, zadesila ju je ista sudbina, uništena, zapaljena, sve što su mogli uzeti, uzeli su, pokrali su iz ove kuće, čak nisu ostavili ni slike, kako bi mi djeca mogli vidjeti, ja ne znam ni kako su mi izgledali moji preci po tim slikama. Tako da evo idemo dalje. Za vašu informaciju, Zahid, ova kuća koju sam vam prvo pokazao, njegova porodica se je preselila u Englesku. Zahid je, nažalost, prije 10 godina umro od raka, a dok ostatak njegove porodice živi u Engleskoj. Idemo dalje, sada se približavamo još jednoj kući koja je vrlo, vrlo blizu ovdje. Naime, dok idemo prema kući, želim podijeliti zašto snimam ovaj video. Snimam ga video jednostavno iz frustracije, jer većina vas, ne znam da to možete zamisliti, ja znam da je dobar dio vas koji nas podržava u ovoj agoniji, koja već ide dobar dio godina, dobar dio mog života, i veći dio života mojih bližih rođaka, moje obitelji. Jednostavno sam odlučio s njim to video, jer ne mogu više to trpjeti, slušati, iako se ne treba bazirati inače na medije, ja jednostavno to više ne mogu zamisliti koliko je to iritantno, koliko je ta laž koja se širi. Jer ja dobro znam gdje Fikret Abdić živi, gdje je živio, da on nije mafijaš, da on nije lopov, a to je dokazao kroz sve ove godine. Ta nepravda me jednostavno boli, zato snimam ovo tu danas. A vi koji ste željni istine možete naći, vi koji ste puni mržlje, vi radikalni ljudi koji ste puni mržlje, vas ovo ni ne zanima, vi ćete uvijek naći neki negativan komentar. Evo sad vidite tu gore, tu na ovom dijelu je bila kuća od Fikretovog brata Hasana, on je tu gore živio i samo za vašu informaciju, on je nažalost također umro, on je umro za vrijeme afere, zapravo ne bih rekao da je umro, bio je obješen za vrijeme afere tu gore između, a sjećam se, mama mi je pričala prije nekoliko mjeseci da je sat vremena prije nego što je on se objesio, vodila razgovor s njim, potpuno normalan. Evo kao što vidite ovu kuću iza, gore, vidi se krov malo iza. Za vašu informaciju, njegova djeca sad trenutno žive u Americi, Hašim i Haris. I isto tako ne žive više u Kladuši, pitam se zašto. Ne znam gdje. Evo, tu je bila ta kuća,
također uništena, čak nije ni da je bar u ratu da je pogodila granata, uništena je nakon rata dok je ovdje vladao mir, dok je Kladuša oslobođena. Tako da, idemo, spuštamo se dalje, idemo dalje. Znači, to je bila kuća od brata Hasana. Idemo dalje i sad ćemo doći do te famozne kuće. Od čovjeka koji je sad trenutačno u zatvoru, kao što vidjeli, vezan je. Iako od malena ima dječju paralizu na nozi, tako da ne može hodati, ne znam, može im pobjeći. Inače, nije bio ni vezan za vrijeme suđenja u Hrvatskoj, u kojem su mu najveći suđenje u povijesti Hrvatskog suda, suđenje za ratne zločine koje se inače trebao obaviti u Hagu, njemu je suđeno u Hrvatskoj. I evo ga, to je taj put koji je vodi do te famozne kuće koja će uskoro biti zapečaćena, tako da Fikret Abdić ne može doći i živjeti u svojoj kući u kojoj već nije živio 20 i kusur godina. To je ta kuća. E, sad ćemo se popesti gore, jer pošto policija će ovo uskoro doći zapečati, pa ćemo se mi sad probiti gore. Ja i kamerman ćemo se probiti, pa ćemo snimiti kuću, tako da im bude lakše, kad dođu da im olakšamo. Ja sam ja ipak da svaki kriminalac, ja sam protiv kriminalaca, želim da svaki kriminalac bude uhapšen i da mu se oduzme sve što je pokrao. Pa evo, idemo tako sad gore obići tu kuću od kriminalca, Fikreta Abdića. Evo, iako je oštro, ćemo to probiti. Evo. Ajde. Stavimo van. Evo, idemo dalje. Evo, ja ću prvi. Se probijemo ovdje dole. Evo, može. Evo, probijamo se. Ne znam kako će se policija ovdje probiti. Mislim da... Evo ga. Idemo još malo. Penjujemo se. Evo ga, to je to. Ljudi moji, evo ga, evo kuće. Evo vam kuće. Mislim, i nema kuće, ali može se vidjeti temelj. Malo bolje su, možda su oni mislili da će oni to zapečati, taj temelj, ta malo temelja što je ostalo. Pa evo, evo, to im je ovdje. To malo temelja što je ostalo da zapečate, evo ga. Evo, ostalo je pad. Evo, možemo se probiti ovdje, evo. Evo ga. Evo ga. Imaju ploču i ovo tu. A znate šta ću vam reći, još jednu stvar. Mi smo ovdje prije dvije i mislim da je bila 2008. da smo došli u ovu kuću, da je još uvijek nešto bilo. Tako da mislim da nisam siguran s tim, a mislim da su još nešto uništavali naknadno. Zapalili i uništili, znači ni jedna slika, ništa. Ništa iz ovog, evo, nema neke hlače. Evo, mislim, ja tu mislim da ni migranti da ne mogu biti u toj kući. A evo, vidite ovu kuću gore. Ta kuća, to je gore od brata Hasana. Kao što sam rekao, evo, to vidi se ovdje. Znači, može, ako će to baš zapečatit, ali mislim da on nije bio kriminalac. Tako da, evo, ako će zapečatit, evo, nek pečete ovu kuću. Idemo sad dalje, idemo se vratiti dole u... Jer još nismo gotovi, nažalost. Još traje ovaj put. A za vas koje zanima, koje sad gledaju ovo, još uvijek ako vas zanima gdje točno živi Fikret Abdić sada, ako vas zanima, slobodno možete komentirati dole pa ću vam pokazati tu kuću gdje sad trenutačno živi. To se smatra vilom, to je neka velika vila. Za vašu informaciju, ne živi u vili, živi kao podstanar. Tako da stvarno, evo, ako je on kriminalac, a ne znam, možda dokažu da je kriminalac, ja jednostavno nemam, ja vjerujem i znam duše da on nije kriminalac, niti za sve što je odlučen da nije kriv, jer je to sve pokrenuo dokazem. Vi ako hoćete možete nastaviti istraživati, ja vas ne tjeram, svako ima pravo na svoje mišljenje. Ali on trenutno živi u Maljevcu kao podstanar. Evo, pa tako, to vam isto mogu pokazati u sljedećem videu, ako vas bude zanimalo.
zato između ostalog ne živi u Kladuši, zato niko nije u Kladuši. I moja mama zato isto nije u Kladuši, za vas koje gledate, evo pa Lilja nije u Kladuši, evo. Zašto Lilja nije u Kladuši? Nikada. A inače u Kladuši više nego većina vas. Svi, cijela porodica koja radi je više u Kladuši nego većina ljudi koje seru. Evo, idemo sad tu probiti. Evo. Sam majicu podero. Ali nema veze. Evo ga, idemo dalje. Nastavljamo dalje. Ostale su nam još dvije kuće. Sad, znači, opet ponavljam, ako se sad uključujete, ovo se je sve desilo poslije rata. Znači, 96. nije bio rat. Ove su kuće uništene u tom vremenu. Tako da, evo, kriminalci. Mislim, ako ovako žive kriminalci, djeco, ako mislite, ako želite ući u kriminal, molim vas, nemojte, ali ne isplati se stvarno. Evo, a vrlo je interesantna stvar, koju ću, sad ću vam nešto vrlo interesantno pokazati. Evo, vidite ovdje kuću. Imamo dvije kuće. Jedna je srušena, a druga je čitava. E, to je interesantno što je ova kuća čitava. Ova kuća je isto bila prije rata, ovo znači isto su vrijeme otprilike obitavale, bile su sagrađene, samo što je ova kuća čitava. I sad je interesantno kako su sad sve ove kuće u koloni, ovo pa doslovno cijeli red kolona, srušene, uključujući onu koja je bila kuća od sestre, Fiketove sestre, babine sestre, koja sad živi također u inozemstvu, gdje su doslovno iste, evo policija pet puta već prošla ovdje, ne znam što. Uglavnom, evo, možda traže da zapečate tu imovinu, pa mogli smo kad pogledaju vidjeti, evo vidite, ova kuća je tu čitava. To je vrlo interesantno, kako su sve kuće srušene, a ova je čitava ovdje. Evo, to je bilo vrlo, ne znam, pa sad vi mislite ljudi, vi se pitajte ko je kriminalac, ko je šta napravio, ko će biti osuđen i gdje je istina. Za vas neki koji ovo gledate već znate istinu. Neki se, nadam se da je ovo doprilo do vas koji tražite istinu. Ne za vas koji, vi koji znate već istinu, meni je drago što ste pogledali ovo do kraja. I da, nadam se da ćete to podijeliti sa drugima. A vi koji tražite tu istinu, koji niste, koji imate mozak i razmišljate da nije sve četnik, ustaša, babin, onda malo do ovoga, bakira, baba, ono. Vi koji imate istinu, tu koji tražite, e pa evo, ovo mogu biti prvi trag. A onda nastavite tražiti i naćite istinu, pravo, jer mediji uvijek pričaju svašta. A vidjeli ste sve šta se do sada događalo, da su ga vezali, da ništa tu nije bilo napravljeno da je kriminalno. A u ovim državama na Balkanu jedna stvar uvijek stoji. Kogod je išta napravio da nije bio dobar sa vlastima, on je prozvan kriminalcem. Kogod. A babo je prvi primjer koji je već, to kreće već od agonije od 80. i 87. od afere. Tako da, ne znam, ako vas zanima istina, krenite, nađite je. A vi koji znate istinu, hvala vam što gledate, ništa, to vam je to.